Republike Srpske na ogrlici odlikovan je njegova ekscelencija Vladimir Vladimirović Putin, predsjednik Ruske federacije za naročitu patriotsku brigu i ljubav prema Republici Srpskoj. Predsjednik Putin je zaslužan za razvijanje i učvršćivanje saradnje kao i političkih odnosa između prijateljskih država Republike Srpske i Ruske federacije. I zasluga na polju javnih djelatnosti kojima se doprinesi sveukupnom, obuhvatnom, političkom, ekonomskom, društvenom i privrednom rastu i razvoju. Orden će biti uručen naknadno prilikom prvog susreta predsjednika Republike Srpske gospodina Dodika i predsjednika Ruske federacije gospodina